Najboljim zabočkim sportašima, klubovima i djelatnicima dodijeljene su nagrade za uspjeh na večeri Zabočana, koja se tradicionalno održava zadnjeg petka pred Božić u velikoj dvorani osnovne škole Ksaver Šandor Đalski u Zaboku. Moje čestitke svim sportašicama i sportašima sa područja grada Zaboka i njihovim trenerima i trenericama na jednom impresivnom rezultatu koji su postignuli u 2019. godini. Nagrada za životno djelo otišla je u ruke košarkaša, rukometaša, stolnotenisača, nogometaša i kuglača Mire Medića. Volim svaki sport. Jer meni nije bilo teško se isprobati u bilo kojem sportu, tako da u sportu jednostavno uživam. Župan se zahvalio sportašima što promoviraju sebe, Hrvatsku i Krapinsko-zagorsku županiju. Kao što znate da su sportaši najbolji promotori Hrvatske u svijetu, tako su i sportaši promotori i grada Zaboka i Krapinsko-zagorske županije, i uz velike čestitke na sjajnim sportskim rezultatima i moja zahvala što rade i promociju Krapinsko-zagorske županije. Gradonačelnik grada Zaboka Ivan Hanžek sumirao je još jednu uspješnu godinu, najavio nove projekte, a posebno je istaknuo važnost elektrifikacije pruge, koja će Zaboku donijeti još veći razvoj i učiniti ga još poželjnijim mjestom za život. Grad Zaprešić organizirao je već tradicionalno druženje krajem godine s gospodarstvenicima kako bi zajedno sumirali učinjeno u 2019. što će im svakako biti od koristi i u 2020. Ja se nadam da će i naredna godina biti dobra kao što je ova, jer možemo iskreno reći da je grad Zaprešić, koliko vidimo, i cjelokupno hrvatsko gospodarstvo imalo jednu uspješnu godinu. Jasno da su to prije svega naši privrednici, oni koji svojim djelovanjem doprinose kroz kako porez na dohodak, ali i ostala davanja u razvojne projekte grada, ali i sve ostale koji su na bilo koji način utjecali ili utječu da bi život u našem gradu bio ugodniji i ljepši. Ovo je već dio tradicije, veseli me što ćemo i danas moći podijeliti neke naše zajedničke osjećaje, promišljenja, možda nove ideje, savjete za godinu koja je pred nama. Jako mi je drago na poziv gradonačelnika grada Zaprešića da se zajedno s gospodarstvenicima podružimo, da nam da možda nekakve prijedloge, ne više za proračuni koji su usvojeni u županiji, u gradu, ali za sve ostale stvari. Mislim da je to dobar način da svi zajedno porazgovaramo, podružimo se i jednim drugima dadnemo nekakve smjernice kako dalje. Veliku ulogu u daljnjem unapređenju poduzetništva očekuju od Regionalne razvojne agencije Zagrebačke županije kroz implementaciju kvalitetnih projekata na području potpore razvoju malih i srednjih proizvodnih tvrtki, poljoprivrede i turizma. Od drvenog orašara do pravog mladića koji s djevojkom prolazi magični svijet šećerne vile, tema je najpopularnije baletne predstave na svijetu, Orašara, koji se izveo u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u Zaprešiću. Ovo večeras je najpopularnija baletna bajka na svijetu, zvana Orašar, mislim da to svi znaju, a evo ove po prvi put smo i u Zaprešiću to uprizorili u Pučkom otvorenom učilištu. S obzirom da imamo stvarno puno djece i da je to i njihova najdraža priča. Sve mi se čini jako dobro i jednostavno tijeka neka jako čarobna bajka koja mi se jako sviđa. 1892. godine je Peter Ilić Čajkovski napisao Orašara, koji je u drugoj polovici prošlog stoljeća postao neizostavan dio svakog Božića. I djeci i voditeljci je bilo zahtjevno, ali se trud isplatio. Moram priznati da je bilo intenzivno i djeci zahtjevno, jer neke grupe imaju nekoliko plesava, imaju brze preslake, znači bilo je tu, osim znači, tehničkih izvođenja i usklađivanja, puno toga, znači razumijevanja priče, biti na vrijeme, na svojem mjestu, slušati glazbu i malo vrlo, vrlo zahtjevno za njih. Prvo je na početku bilo malo teško, a onda je postalo malo lakše. Kostim i scenografiju izradila je Tihana Ostriš iz Zaprešića, a sudeći po ispunjenosti dvorane, zaprešićkoj publici se sviđa ideja baleta u njihovom gradu.